Pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video na kanalu Lenart. Ovako danas imamo jedan zanimljiv proizvod. Oni koji vole kampirati i vole boraviti u prirodi, bez obzira da li je kampiranje, da li je ribolov, da li je planinarenje ili bilo šta drugo. Čovjek sa sobom uvijek ima neke opreme i ono što mogu reći uvijek do sad, stvarno puno smo kampirali, još kao dijete sam išao na kampiranja s roditeljima i nastavljao sa svojom djecom i djeca porasla i mi dalje kampiramo. I u zadnje vrijeme nekada nije se toliko vuklo stvari kao sada, a pogotovo kad imate kamper, veliku garažu, da ponesete si puno stvari koje vam mogu koristiti. Tu je najprije bicikli, recimo 2 električna bicikla i jedan električni romobil, sve ukupno dosta vrijedno. Može se zaključati, a i ne mora se zaključati ako imate nešto poput ovoga. Uglavnom u kampu, mi smo je sad već par dana ovdje, ja nisam uopće zaključavao bicikle, jer jedna stvar je u kampu uvijek sigurna, uvijek ćete biti sigurni tu. Nema baš, nešto se ne krade. U tom dugogodišnjem iskustvu jedno što je bilo da je jedan puta nestalo ispred šatora, tada je bila nekakva ležaljka. Međutim, mama je našla tad ležaljku na plaži, neko se malo popio i to, pa nije mogao spavati, pa je pokupio ležaljku. Uglavnom, našla je, ona rekla, sorry, makni se, to je naša ležaljka. I to je to, znači nije opet bila ukradena, nego jednostavno eto. Ali ono što je sigurno, recimo, nije uvijek parking, on nije uvijek kamping koji je zatvoren, svako je neke stvari, niko niče stvari ne gleda da ukrade, sad ću ja ukrast njima ili oni meni, jel, to se neće dogoditi. Ali ono što je recimo bitno kad se stane negdje drugdje ovako gdje je malo otvorenijeg tipa ili na nekom parkingu i tako te slične stvari, onda već tu može se dogoditi da vam neko nešto pogleda pa misli si ovo bi ja mogao pokupiti dok ovi spavaju. Zato imamo ovdje jedan uređaj i ono što mogu vidjeti na početku, radi se o radar detektoru, što znači da će ovaj uređaj puno bolje uočiti i registrirati. Imamo i ovdje jednu ptičicu, nju zanima isto. Naprimjer, na nju bi reagiralo odmah. Izgleda da je žedna da bi pila od našeg psića vodu. Uglavnom, ono što je bitno, ne treba ovom uređaju internet, znači niste ovisni o Wi-Fi-u da morate biti povezani da bi dobili neku informaciju, da bi se alarm oglasio ili bilo šta drugo, kao što je to slučaj s kamerama koje imamo na kući, gdje mogu sad pogledati u svakom trenutku gdje dolaze obavijesti ako se neko pojavi, poštar ili tako nešto, a na kampiranju je, pogotovo gdje nemate struje ili ako je baš u nekakvom otišli ste u malo, ajmo reći, divlji kraj, onda tu zna biti često i da nema uopće interneta, čak da ni vaš mobitel nema interneta i upravo zato ide ovaj radar detektor sistem, alarm sistem. Tako da ćemo to sve vidjeti, a uglavnom ono što mogu reći je da u biti je to sve što ja sada znam ovog trena o ovom alarmu. Ništa više od toga. Trenutno ne znam puno više od vas sad. Pa ćemo najprije odpakirati ovu kutiju da vidimo šta se nalazi u njoj, da vidimo kako izgleda taj uređaj. Šta sve dolazi u ovom paketu, to ćemo pogledati upravo. Pakiranje je zanimljivo. Uvijek mi lijepo vidjeti kad je lijepo upakirano, znači ovo je kao kad kupite mobitel, kad je ono se lijepo upakirano, znači da ima neku vrijednost, da nešto vrijedi. Na početku odmah imamo jedan QR kod za kao vodič kroz instalaciju ili šta već. Ovdje imamo isto također jedan vodič. Sad ćemo vidjeti koji se jezik ovdje, engleski. Ima ovdje španjolski, italijanski, koliko vidim, njemački, dobro je, francuski, volio bi više na hrvatskom, ali nema. Ali ono što ja obično radim, što meni puno brže i puno bolje, jako puno informacija, ChatGPT pokupi s interneta, tako da nasmio sam, tek sam sad pogledao ove uređaje. Mali su, zanimljivi.
Tako da vidjet ćemo. Na slici mislio sam da to nešto veliko, nekakva džomba, a ovo je baš onako, može se staviti da se ne primijeti na prvu odmah. Tako da imate baš informaciju da se nešto događa oko vas. Uglavnom tu se imamo objašnjenje da su, ajde da izvadimo te uređajčiće da vidimo kako izgledaju. Imamo dvije jedinice. Ova prva je sa nekakvim brojevima, on off, probe set, probe pair, tako nešto. I onda imamo drugi uređaj koji vidim da ima ovdje isto se zapaliti, zagasi, da se može staviti na jedan šaraf. A može se i, koliko vidim, ima ove dvije kukice ili ovu gore, vjerojatno postoje neke trakice s kojom se onda oko drveta to stavi. Evo ga, to će biti to i da vidimo što je još u ovoj kutiji. Ovdje će vjerojatno biti nekakvi punjači. Imamo ovu dvoslojnu za nalijepit. Imamo USB-C kabel za punjenje. Imamo, ovo je kad se radi o kući, da se stavi negdje u zid. Mislio sam da će biti neka špagica, međutim špagice nema, ali ima nešto drugo. Kao GoPro kamera imate, ovoga za podešavanje, znači da ga možete postaviti. Ovo se ili naljepi ili u šarafi. Da li ću sad negdje to lijepiti ili ću ga jednostavno za drvo da mi detektira. Što je meni bitno možda recimo, ne znam, da stavim, ako sam tu došao, mogu ga i ovdje na tendu gore staviti, da mi detektira samo ovaj dio. To je ono što me zanima. Ako sam tu stavio bicikle na punjač, neće mi možda neko uzeti bicikl, ali će vidjeti, aha, ok, ovaj ima punjač, meni se moj strgo da sam ga negdje izgubio, uzet ću ja preko noći štekat kabel i odnes kabel. Bez interneta ja ću dobiti obavještenje da mi neko hoda oko bicikla. Ovdje imamo jednu iglu isto koja je kao za mobitel, znači da može ići neka kartica negdje unutra i to sad moram ja istražiti da bi mogao vam nešto više reći. Ovdje ispod je za punjenje, ovdje imamo neku tipku. Ništa, sad mi preostaje sljedeće da ja prvo vidim kako funkcionira ovo. Evo ovako, morali smo napraviti jedan rez kratki, kao što vidite više nema kablića ovdje. Jedan uređaj je bio radio, jedan je već bio skoro slaba baterija, a ovdje u uputstvima piše da proizvođač preporučuje da se oba uređaja napune do kraja i onda da se koriste. Tako da, pošto smo to napravili, vrijeme je da krenemo dalje u otkrivanje kako se ovo radi. Tako da je vrijeme da sada vidimo dalje što trebamo raditi. Obično što ja pitam ChatGPT. Ovdje imaju upute, moram si to prevađati. Doduše ima i na njemačkom, ali ja ću to napraviti putem ChatGPT-a zato što bi stvarno ChatGPT pokupi sve žive informacije sa interneta. Tu ulaze onda i recenzije drugih ljudi ko je šta napisao uređaj, tako da najviše tu mogu saznati. Dakle, imamo ovaj uređaj sa tipkama, taj bude unutra. Ovaj što ima samo dvije tipkice i ovaj tu šaraf, znači on se može negdje staviti, taj ide van. Da bi upalili ovaj receiver, dakle ovaj receiver treba držati power oko 3 sekunde. To je ova tipka on off. Treba bi se uključiti nakon što sam upalio ovaj. Ovdje mi blicka broj 1. Ovako ovaj uređaj podržava više kanala. I imamo samo jedan senzor pa ćemo koristiti kanal broj 1. Uglavnom povezao sam ga na način da sam upalio jedan i drugi uređaj. Nakon toga sam probe pair stisnuo tipku i ovdje i onda mi je zasvijetlio ovdje zeleno. Ovdje se je blickala ova broj 1, to su vjerojatno senzori. Znači meni uvijek reagira na senzor 1 zato što je 1. Znači kad bi stavio još 5 komada, onda bi mi javljao 1, 2, 3, 4, 5 i onda znam, jedan mi je
ispred, 2 mi je iza, 3 mi je tamo negdje kod garaže, 4 mi je već gdje sam stavio ga, jel. Uglavnom do sada reagira, samo mene zanima da reagira očito na mene ovdje. Morat ćemo ga premjestiti negdje pa da vidimo šta će se onda dešavati. Uglavnom ja sam ga stavio sad ovdje, uzet ćemo ga pa ćemo ga probati negdje drugdje staviti. Stavit ću ga sad ovdje izvan. Pomakao sam ga van dometa pa ćemo sad vidjeti šta će se dešavati dalje. Stisnut ćemo na 1 da prestane. Sad blicka pa ćemo ga ostaviti malo. Uglavnom uređaj se vrlo lako povezuje, znači treba ovaj senzor upaliti, stisnuti pair i ovdje također upaliti, isto probe pair i jednostavno zasvijetli ovdje gore zeleno. Tako mislim da se može zasebno kupiti više ovih senzora, ako neko ima veće i manje može postaviti na više mjesta i ima to dobru stvar. Zato što kažem, ne treba mu internet, napuni se, stavimo ga jednostavno unutra u kamper i preko noći bit će mi super stvar, evo neću više, ne moram se razmišljati, zaključati bicikle, jednostavno ih ovdje stavim na punjač, ostavim senzor vani pa ako neko u toku noći dođe ukrast punjač da mi detektira. Sad ćemo ga postaviti negdje ovdje da mi pokriva ono što me zanima najviše. Znači da me zanima ovaj tu dio gdje imamo stvari i ovaj dio kuhinje zato što nam je ledomat stoji stalno vani. Po danu neće niko doći sigurno, ali po noći može neko doći ištekat, uzeti ledomat, odnesti i onda ga više nemamo. Tako da bi po mojem bilo najbolje ovdje na tendu gore da snima ovaj tu dio naš gdje jesmo. Budući da su bicikli navečer ovdje, bliže i mislim da će to onda dobro funkcionirati. Ništa, idemo to malo testirati pa ćemo onda testirati mi ćemo glumiti nekakve kradljivce, malo ćemo se promuvati ovdje, a onda ćemo na večer imati pravu situaciju da vidimo kako radi. Drugi dan, mi smo promijenili poziciju, pomaknuli smo se 250 km dalje i došli smo u jedan kamp koji je u prirodi, koji je, mogu reći ovako, dosta, reći, otvorenog tipa, nije kao nekakav resort gdje je sve ograđeno, gdje ima recepcija sa rampom, kontrola ko ulazi i tako dalje. Doduše ima i ovdje nekakva kontrolica, ali ovuda prolaze ljudi. Prekrasno mjesto na otoku, poluotoku Pelješcu i ovdje je zanimljiva stvar. Budući da ovuda dosta ljudi će prolaziti i po noći ću imati ovdje nekakve stvari, prvenstveno ću imati svoj romobil. I to se mislimo staviti ovdje vani i prava je prilika da istestiramo u pravom svjetlu ovaj uređaj koji će nam detektirati ako bude nekakvog kretanja ovdje u našem krugu. Senzor sam postavio kao što vidite ovdje. Receiver je već unutra u kamperu, tako da ne preostaje nam ništa nego da vidimo šta će se događati tijekom noći. Ako nekog zanima ovaj uređaj, ako netko želi kupiti sebi isti, u opisu videa imate link, tako da možete posjetiti stranicu gdje možete sebi kupiti isti uređaj i ako kampirate ili ako hoćete zaštititi malo nekakav svoj posjed ili bilo što drugo, jednostavno možete u opisu naći taj link i tamo naći uređaj i kupiti sebi jedan, možda i sa više senzora. I to je bilo to što se tiče ovog videa i završit ćemo ga sa nekoliko lijepih kadrova ovog mjesta. Pozdrav!